stanje, čudne su vrijednosti, važne su samo stvari, vrijeme bezčednosti. Ljubav se uzme kad treba, gora je stvar. A za ljude poput mene sa neba je dar. Koliko košta srce, može li jedno za van? Ima ga na sniženju, dostava besplatna u vaš stan. Jedna se granica priječi, nikako ne smije da ovo postane vrijeme bez srca i pjesme. Jer ledeno je doba, ali ne za naše duše dvije. Što se grle ljube i vole najviše. Sve se proda, sve se kupi, cijenu ima sve. Ali naša ljubav ne, ne prodaje se. Tako, ona što spaja te.